Ja sam zavapio ko pjave, Bože, Bože, sretno li zvoni koji u dragu spostiši i koji će ove godine da upotpune svoju vjeru, obavljajući svoju posljednu islamsku dužnost hač. A Dago, zašto ljudi idu na hač? Čeli moja, za sjećane na Ibrahim a.s. njegovu porodicu i njih vodana s dragom Allahu. Ibrahim a.s. je sagradio kjavu, samo što je nama daleko, pa žudimo za njom. Dakle, Allah, priliku.